Na vrhu brežuljka Montperin, iznad slikovite doline, smjestile su se Bale, gradić u Istri sa svojim prepoznatljivim kaštelom i zvonikom župne crkve. No Bale pružaju još mnogo toga. Osim ljepote okolne prirode, otkrivaju i neke nevjerojatne zanimljivosti. Među ostalim, ni manje ni više nego fosilizirane ostatke dinosaura. Kaštel ili palača Soardo Bembo nalazi se u samom središtu grada, na glavnom gradskom trgu preko puta gradske vijećnice. Palača zapravo stoji na starim gradskim bedemima i zato uključuje dvije kule i ulaz u stari grad. Početkom 15. stoljeća postaje palača zahvaljujući obitelji Nadal. Kasnije ju preuzima obitelj Soardo, a u 17. stoljeću palača brakom postaje vlasništvo obitelji Bembo. Danas je tako po njima i poznata kao palača Soardo Bembo. U rimsko doba tu je stajao vojni logor Castrum Vallis iznad ceste Via Flavia koja je povezivala Pulu s Trstom i Aquileom. Ime grada Bale na talijanskom Vale dolazi od latinske riječi Vallis, što znači dolina. Arheolozi vjeruju da su sa susjednog brežuljka Sveti Mihovil, koji je bio naseljen još u mlađe kameno doba, Bale, koje su naseljene kasnije u brončano doba, izgledale kao naselje u dolini. Šetam starim gradom i uživam u njegovoj ljepoti. Istražujem njegove romantične uličice i stare kamene kuće. Čak je i legendarni Giacomo Casanova, jedan od najpoznatijih zavodnika u povijesti, u svojim mladim danima više od jedanput posjetio Bale davnih 1740. godina kako bi se susreo s jednom mladom damom iz obitelji Soardo. I njegovi dolasci dokazuju da ima nešto privlačno u ovom šarmantnom gradiću i njegovim ulicama. Dok šetam, nailazim na skrivena dvorišta u kojima cvjeta šaroliko cvijeće koje unosi boje u ovaj mirni ambijent. Te uličice, udaljene od žurbe svakodnevnog života, zovu da izdvojiš vrijeme i udahneš njihov mir. Mir je dobro bilo je geslo blaženog Julijana, Franjevca iz 14. stoljeća, zaštitnika Bala. On je većinu života živio u obližnjem samostanu Svetog Mihovila i obilazio istarska sela i gradove te širio mir. Istaknuo se time što je predano mirio posvađane. U to su vrijeme mnogi ljudi koji su trebali savjet obilazili samostan. Na mjestu srušenog samostana sada stoji ruševna crkvica Svetog Mihovila. Danas se 1. svibnja slavi kao dan blaženog Julijana i to je ujedno i dan grada Bala. Današnja župna crkva pohoda Blažene djevice Marije Svetoj Elizabeti sagrađena je 1882. godine dok je gradonačelnik grada bio Tommaso Bembo. Prethodna crkva iz 1588. godine je srušena kako bi se omogućila gradnja nove crkve koja danas ovdje stoji. Ova crkva je zadnja u nizu crkava koje su tu nekoć stajale. Na ovom je mjestu prvo stajala ranokršćanska kapelica, pa crkva s 3 apside iz 9. stoljeća, zatim gotička bazilika, te prethodna crkva iz 16. stoljeća. Iznad glavnog ulaza u crkvu stoji zapis urezan u mramoru koji kaže da je crkva posvećena pohodu Blažene djevice Marije Svetoj Elizabeti i Blaženom Julijanu. Iznad zapisa stoje Marijine riječi na latinskom.
Magnificat anima mea Dominum, što znači veliča duša moja Gospodina. Kada uđemo u crkvu, ispred sebe vidimo glavni oltar. Iza glavnog oltara stoji velika slika pohoda Blažene djevice Marije Svetoj Elizabeti, koja se pripisuje poznatom slikaru baroknog razdoblja Mateu Ponzoniju, koji je radio u Veneciji i Dalmaciji. Na slici vidimo susret Marije koja nosi Isusa i njezine sestrične Elizabete koja čeka dijete koje će kasnije postati poznato kao Ivan Krstitelj. Iza njih Josip, muž Marijin, i Zaharija, muž Elizabetin. U prednjem dijelu slike Sveti Andrija i Blaženi Julijan koji kleči u donjem desnom kutu slike. Ovalna slika na stropu prikazuje slavu Blaženog Julijana koji kleči na oblaku okružen anđelima koji ga nose u nebesa. Naslikao joj je 1882. godine slikar Leonardo Rigo. Desno od glavnog oltara stoji oltar Blaženog Julijana s njegovim ostacima i sa drvenim kipom Gospod Montperina. Vjeruje se da je taj kip pokazao svoju čudotvornu moć i da je nekoć davno svima donio sreću. Legenda kaže da su za jednog sušnog perioda bez kiše, nakon molitve pred kipom došli oblaci na Dvale i da je počela padati jaka kiša koja je spasila mjesto od strašne suše. Tu je i renesansni drveni reljefni poliptih i drveno raspelo iz 13. stoljeća i Sveti Antun u odjeći crne boje, koja je tek kasnije nakon Francuske revolucije postala službena boja odjeće Franjevaca konventualaca. U kripti ispod crkve lapidari, u kojem se čuvaju kameni fragmenti i spomenici iz prijašnjih razdoblja crkve. Tu možemo vidjeti kameni sarkofag u kojem su se nekad čuvali ostaci Blaženog Julijana. Zvonik ispred crkve nekoć je bio srednjovjekovna obrambena kula i dio starih gradskih bedema. Najviši dio zvonika dodan je u 19. stoljeću. Oko gradića maslinici i vinogradi. Tu je i park Histria aromatica s prekrasnim poljima lavande i smilje, ružmarin, irisi, mirisna oaza između kamenih suhozida i puno vrsta leptira, pa je leptir i simbol bala. U obližnjoj uvali Kolone pored Bala nalazi se podvodno paleontološko nalazište gdje su 1992. godine pronađene fosilizirane kosti dinosaura. Tu su nađene fosilizirane kosti velikih sauropoda i teropoda. Među njima i dorzalni kralježak velikog sauropoda nazvanog Histriasaurus boscarolii. Prema Histriji, regiji gdje su kosti pronađene, i Dariju Boscaroliju, čovjeku koji je pronašao kosti dok je ronio. Vrstu Histriasaurus boscarolii opisuje paleontolog Dalla Vecchia 1998. godine. Histriasaurus je bio biljojed, živio u doba rane krede u eri Mezozoik pred 130 milijuna godina. U to su vrijeme postojala dva superkontinenta, Laurazija na sjeveru i Gondwana na jugu. Istra je bila na sjeveru Gondwana. Zatim se odvojila od današnje Afrike i okružena oceanom Tetis postupno se kretala prema današnjoj Europi kroz ekstremno dugi vremenski period. I još nekoliko zanimljivosti. Tu je i Fort Forno, stara austro-ugarska utvrda iz 1904. godine. U Balama dio ljudi još njeguje istriotski ili istro-romanski jezik, jedan od 3 ugrožena jezika na području Hrvatske. Može se i baciti pogled na sportsku dvoranu Bale, inspiriranu tradicionalnim načinom gradnje kažuna, koji je nagrađena kao primjer arhitekture uspješno uklopljene u okoliš. Ili uslikati predivnu skulpturu leptira na kružnom toku koja pozdravlja posjetitelje i stanovnike.
Kulturno nasljeđe je naše bogatstvo. Povezuje nas s prošlošću, širi naše znanje i oblikuje naš identitet. Zato kreni na putovanje sa mnom, prati moj kanal i otkri